Često kada učimo nešto novo, smatramo kako bi odmah trebali znati sve i ne bi trebalo biti pogreški. No, na pogreškama se uči, a tko radi, taj i griješi. Pa ćemo se danas malo pozabaviti s najčešćim pogreškama pri pisanom dijeljenju dvoznamenkastim brojem. Prvo ćemo reći pretpostavke za smanjivanje mogućnosti nastanka pogreški. Pa pretpostavimo da svi znamo pisano zbrajanje i oduzimanje, te množenje, vezu množenja i dijeljenja, poznajemo zakonitosti stalnosti razlike, automatizirali smo tablicu množenja i dijeljenja, što znači da ne razmišljamo kada učitelj ili učiteljica pitaju koliko je 5 puta 7, nego odmah kažemo umnožak. Poznajemo i koristimo postupak pisanog dijeljenja, te smo naučili procjenjivati i zaokruživati brojeve. No, ako nismo, idemo se prisjetiti. Postupak pisanog dijeljenja kreće sa dijeljenjem, tada množimo, pa oduzimamo i dopisujemo sljedeću znamenku i ponovno sve iz početka do posljednje znamenke. Prisjetimo se i zaokruživanja brojeva. Rekli smo, ako je na mjestu jedinica znamenka 1, 2, 3 i 4, zaokružujemo taj broj na nižu deseticu, a ako je 5, 6, 7, 8 ili 9, tada zaokružujemo na višu deseticu. Što znači da u ovim primjerima broj 12 bi zaokružili na 10, broj 27 na 30, broj 143 na 140, a broj 99 na 100. Znači, moramo gledati mjesne vrijednosti jedinica. Pri pisanom dijeljenju jako je bitno znati zaokruživati brojeve, jer tada si možemo pojednostaviti dijeljenje. Uzmimo primjer 164 podijeljeno s 41. Zaokružujemo prema ovome prethodno naučenom. Zaokružujemo na 160, broj 164, a 41 na 40. Znamo da nule možemo maknuti i ostalo nam je 16 podijeljeno s 4. Idemo sada vidjeti neke od primjera gdje su nastale i najčešće su pogreške pri dijeljenju. Ako ih sami uočite ili želite sami uočavati pogreške, zaustavite se video prije svakog primjera i pokušajte sami naći pogrešku. Ovdje uočavamo da učenik je dopisao pogrešnu znamenku, znači preskočena je znamenka jedinica. Znači da moramo biti pažljivi i uredni pri potpisivanju mjesnih vrijednosti. Idemo pogledati drugi primjer. Ovdje je učenik procijenio da je 85 podijeljeno s 43 2, kada je pomnoženo 2 puta 43, dobiveno je 86. Primijetimo, 85 minus 86, znači da ta procjena nije dobra, jer kada je umnožak veći od dijeljnika, moraš umanjiti procjenu količnika. Znači, ovdje procjena bi trebala biti 1. Pogledajmo drugi primjer. Ovdje imamo pogrešku kada je djelomični ostatak veći ili jednak dijelitelju, moraš uvećati procjenu djelomičnog količnika. Što to znači? Ovdje smo imali procjenu da je 77 ostatak, znači taj ostatak
je veći od djelitelja, a to je u ovom slučaju broj 43. Što znači da ostatak od 77 bio je prevelik i moramo ovdje uvećati djelomični količnik, odnosno ovdje znamenku osmice. Također, upisana je pogrešna znamenka dopisana broj 3. Česta je pogreška da se zaboravi oduzimati, odnosno pisano oduzimanje, te postupak pisanog oduzimanja. Sjeti se i koristi stalnost razlike. Stalnost razlike nam govori da ako, recimo, uzmemo primjer 3 manje 2, i to je naravno 1, a stalnost razlike nam kaže ako u umanjeniku dodamo recimo 10, pa će to biti 13, u manjitelju isto dodamo 10, to je 12, i dalje će razlika biti 1. Možemo tako i dodati recimo u umanjeniku 100, u manjitelju isto tako 100, i opet je razlika 1. To nam je ono što nazivamo stalnost razlike. Pa idemo vidjeti na jednom primjeru kako to radimo. Znači, imamo 421 manje 387, u manjeniku dodajemo jednu deseticu, a u manjitelju isto vraćamo jednu deseticu. Pa onda imamo 11 manje 7, to je 4. Vidimo ovdje 2, sada je manje 9, ne može. Pa dodajemo opet po deseticu i imamo 12 manje 9, 3, i 4 minus 4 je 0. Pogledajmo sljedeći primjer. Primjećujemo da ostatak je jednak djelitelju. Znači, imamo ostatak od 43 i djelitelj je 43. A ostatak ne smije biti jednak ili veći od djelitelja. Pogledajmo sljedeći primjer. Ako ste si zaustavili video, možda ste i sami našli pogrešku. Ovdje imamo pogrešku koja nastaje zbog automatskog prepisivanja nakon množenja, zbog pretpostavke da je ostatak nula. Jer u ovim primjerima često nemamo ostatke kada učimo na početku, te je ovdje upisano 7 puta 43. I u tom slučaju je učenik automatski pretpostavio da je to 344, što nije točno. Pogledajmo ovdje. Znači, isto imamo pogrešku gdje pri pisanju provjere učenik ne računa, nego samo zbog poznavanja veze množenja i dijeljenja pretpostavlja kako će djeljenik postati umnožak i automatski prepisuje djeljenik i stavlja ga kao umnožak. Znači, broj 8514 automatski piše kao rješenje pri množenju i sve se čini ok, točno, no to je samo zavaravanje. Stoga svakako uzmite i pri provjeri računajte. I ovdje imamo primjer koji je do kraja točno riješen. Idemo na sljedeći primjer. Pogledajmo, isto se sve čini da je u redu. No ovdje učenik je spustio, dopisao 2 puta znamenku, te je preskočena nula pri
upisivanju količnika. Pa pogledajmo kako bi to trebalo točno riješiti se. Znači, kada smo došli do ovdje ostatka 1, nakon prvog oduzimanja ispustili 3, imamo 13, pa je 13 podijeljeno s 27, 0. Tu trebamo vidjeti da kada imamo djeljenik koji je manji od djelitelja, moramo upisati u količnik 0. Ovdje je 0 narančasto. Tada ponovno množimo 0 puta 27 je 0 i 13 minus 0 je 13. Tek tada dopisujemo 5 i možemo dalje zračunati što je 105. Znači, ako je djeljenik manji od djeljitelja, u količnik upisujemo 0. Za razliku od prethodnog ovdje primjera, vidimo tu pogrešku. Ovdje nema pogreške, nego samo želim pokazati kako učenik koji može brže procijeniti i koji je navikao dijeliti dolazi brže do rješenja. Kada znamo da radimo zadatke bez ostatka, možeš brže procijeniti djelomični količnik promatranjem mjesne vrijednosti jedinica. Pa pogledajmo ovdje, imamo 5 i 7 i sada 5 puta 7 je 35. I u tom slučaju učenik automatski pretpostavlja da bi u količniku trebalo upisati 5 kao zadnju znamenku jedinica, jer zna da je 5 puta 7 35. Pa tako ubrzava rad. To se može steći i iskustvom, odnosno što više računanja, to bolje. Ovdje isto nema pogreške, nego samo trebamo uočiti da trebamo pri samom početku uzeti 3 znamenke, jer ako bi uzeli 14, dijelili sa 30 i upisali 0, znamo da 0 na početku nema nam nikakvo značenje, pa onda to preskačemo i krećemo sa 144 podijeljeno s 30. Ukoliko su prve dvije znamenke u djeljeniku manje, onda djeljitelja moraš dijeliti s 3 znamenke. Da završimo, znači pojednostavi si i zaokruži. Naravno, s iskustvom nećeš to trebati raditi, nego ćeš automatski, onako što kažemo, od oka pretpostaviti koliko bi moglo to biti pri dijeljenju rješenja. Znači, imamo ovdje, možeš si raditi zaokruživanje, pa maknuti nule i onda se vratiš u drugi razred i kao da rješavaš zadatke iz tablice množenja. Evo, još jednom prisjetimo se postupka, znači podijeli, pomnoži, oduzmi, dopiši i ponovi sve to do kraja. Ovdje imaš nekoliko primjera koji te pokušavaju nasiliti da napraviš ove pogreške sve koje su u videu, ali evo, pokušaj ih izbjeći, pa ukoliko želiš rješenja napiši u komentarima. I ako želiš sudjelovati, učiteljica Marčela je za nas napravila 100 zadataka za 100 sat matematike, pa možeš se priključiti našem projektu i sudjelovati u njemu tako što ćeš otići na naš razredni blog i kliknuti na poveznicu i skinuti si tih 100 zadataka i baciti se na posao. Poveznica će biti upisana u komentarima i u opisu videa. Hvala i pozdrav!